gardisti i redarstvenici, građani Zagreba i Hrvatske, čin kome smo upravo prisustvovali označava jedan povijesni dan, nepunu godinu dana od uspostave demokratske vlasti Hrvatske, evo nas i pred jedinicama naše obrane. Svaka država i u najnormalnijim uvjetima svaka država mora voditi brigu o snagama unutarnjeg reda i o oružanim snagama za obranu njena suvereniteta. A mi, nažalost, živimo u nenormalnim uvjetima. Od samoga početka uspostave demokratske vlasti, a pogotovo od donošenja Ustava Republike Hrvatske, bili smo suočeni sa ugrozom slobodi i suverenitetu Republike Hrvatske. Mi smo pokazali krajnje dostojanstvo i obazrivost, dokazujući da smo miroljubiv narod, da želimo sve probleme riješiti na demokratski mirotvoran način. Ali smo bili svjesni da u isto vrijeme moramo stvarati silu na koju se možemo osloniti protiv onih koji bi htjeli da se obračunaju sa hrvatskom slobodom i hrvatskom suverenošću. Vi, narodni gardisti i redarstvenici, imate zadaću prije svega da osigurate mir svim građanima naše republike. Vi morate zadobiti povjerenje naših građana. Vi ste po prvi puta u novijoj povijesti narodni gardisti, narodni redarstvenici, sve do nedavno ljudi u uniformama ovakvim ili sličnim bili su, nažalost, omraženi u našemu narodu zbog vlasti koje su služili. Međutim, vi ste izašli iz krila hrvatskog naroda, izdanak hrvatske demokracije. Vaša je zadaća da uspostavite ustavno-pravni poredak u našoj republici, da štitite mir svih građana. Nažalost, povijest nas uči da nijedan narod nije zadobio svoju slobodu, svoju neovisnost bez žrtava. I mi smo ih, nažalost, već morali pridonijeti na oltar domovine. Hrvatsko vrhovništvo činilo je i čini sve da svoju punu suverenost i punu samostalnost postignemo demokratskim načinom bez žrtava. Ali znamo da ćete vi i da će i čitav hrvatski narod ustati na noge kao jedan ako će tu slobodu, tu demokraciju i tu suverenost trebati braniti. Mi smo svoje redarstvene snage podigli na višu razinu organiziranjem zbora Narodne garde. Pri tom smo išli primjerom mnogih zemalja koji uz normalne policijske redarstvene snage imaju ili unutarnju vojsku
ili žandarmeri oružništvo ili karabinjere i slično. Zadaće redarstvenih snaga poznate su. Htio bih reći, te krećani su dvije o zadaćama Zbora narodne garde. I vi imate zadaću osiguranja unutarnjeg reda i teritorijalne cjelovitosti Hrvatske republike. Ali vi ste pod vojnom komandom, u vojnom ustroju, vi ste začetak i buduće Hrvatske vojske. Pitala me je nedavno jedna ugledna delegacija jedne velike zemlje. Pa jeste li se morali naoružavati? Odgovorio sam. Da, jer da se nismo naoružali, ne bismo mogli ni voditi ove razgovore koje sada vodim s vama. Razumije se, mi se nismo naoružavali i nećemo se naoružavati zbog osvajanja tuđih teritorija, ali ćemo se naoružati u svim potrebnim dimenzijama toliko koliko je potrebno da bismo obranili slobodu Republike Hrvatske i interese hrvatskog naroda u cjelini. Otkad je svijeta i vijeka, svaka država morala imati svoju oružanu silu. Oružana sila je jedan od bitnih čimbenika za osiguranje suvereniteta, identiteta, opstojnosti države i naroda. U tom pogledu, narodni gardisti i redarstvenici, vi ste danas, položivši prisegu u svoje ime i u ime svojih drugova iz jedinica kojima pripadate, preuzeli veliku plemenitu obvezu. U danima koje proživljavamo, pred nama predstoje odlučni trenuci. Ja se nadam da ćemo spriječiti mirotvornim, demokratskim putem uz našu odlučnost i uz potporu demokratskog svijeta sve one koji bi nam i oružjem radili o glavi i o Republici Hrvatskoj. Ali, bude li potrebno i vi i svi mi i čitav hrvatski narod znaće braniti do posljednjega i obraniti svoju slobodu i svoju suverenost. S tom vjerom ja vam još jednom čestitam primanje domovinskih zastava i položenu prisegu i neka nam živi naša vječna Hrvatska.